Lijep pozdrav počinju vijesti. Gotovo 2,5 milijuna kuna vrijedna su 4 nova javna poziva Osječko-baranjske županije za poticanje i razvoj poduzetništva. Otvoreni su 1. lipnja, a najveće zanimanje već sada je pokazano za potpore za pokretanje, razvoj i unapređenje poslovanja, za koje su zaprimljene 44 prijave. Malo i srednje poduzetništvo je pokretač gospodarskog razvoja i generator novih radnih mjesta. Kako bi dali dodatnu potporu poduzetništvu, Osječko-baranjska županija otvorila je 4 nova javna poziva. Najviše 2 milijuna kuna osigurano je za dodjelu potpora za pokretanje, razvoj i unaprjeđenje poslovanja. Ovaj javni poziv namijenjen je subjektima malog gospodarstva, odnosno trgovačkim društvima, obrtima i zadrugama koji posluju u djelatnosti prerađivačke industrije. Intenzitet potpore je do 50%, a najviše do 15.000 kuna. Sljedeći javni poziv je javni poziv za promotivne aktivnosti kojima sufinanciramo nastupe poduzetnika i poduzetničkih potpornih institucija na sajmovima i drugim sajmskim manifestacijama. Za ovaj javni poziv osigurano je 200.000 kuna, a intenzitet potpore je do 50% opravdanih troškova. Za informiranje i edukaciju poduzetnika osigurano je 100.000 kuna, a potpore se dodjeljuju i za savjetovanje i mentoriranje. Za ovaj javni poziv osigurano je 175.000 kuna. Prijaviti se mogu institucije poduzetničke podrške, a intenzitet potpore je za savjetodavne sadržaje do 50% opravdanih troškova, a za usluge mentoriranje do 200 kuna po satu, odnosno najviše do 1000 kuna po poduzetniku. Svi javni pozivi otvoreni su do 31. listopada. Sve informacije moguće je dobiti u Upravnom odjelu za gospodarstvo. Također svi obrasci nalaze se na našim internetskim stranicama. Kroz godišnji program poticanja poduzetništva inače Osječko-baranjska županija provodi gotovo 30 različitih projekata. Kako navode, rezultati se očituju u stalnom porastu broja poslovnih subjekata, smanjenju nezaposlenosti i rastu zaposlenosti, povećanju prihoda kao i ukupnom porastu gospodarske aktivnosti subjekata malog gospodarstva koji posluju na ovom području. Do potpora mogu doći i vukovarski poljoprivrednici i to u iznosu do 50.000 kuna, zahvaljujući ovogodišnjem javnom pozivu kojega je danas predstavio grad. Sufinanciraju se razne stavke od nabavke strojeva pa sve do izrade projektne dokumentacije. Ukupno je iz proračuna osigurano 1 milijun kuna. Vukovarski poljoprivrednici mogu se javiti na novi javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava. Iz Upravnog odjela za gospodarstvo poručuju kako se sufinancira 50% prihvatljivih troškova povezanih s aktivnostima u primarnoj proizvodnji te sektoru prerade i stavljanja na tržište poljoprivrednih proizvoda. Od nabavke mehanizacije, strojeva, staklenika, plastenika, sustava za navodnjavanje, osiguranja stoke i objekata, kupnje stoke i peradi, sadnica, povrća, voća, cvijeća, analize tla, izradu projektne dokumentacije, što je vrlo bitno. Potpore se mogu dobiti za takozvane soft aktivnosti poput promidžbe ili edukacije. Najveći iznos koji korisnik može ostvariti iznosi 50.000 kuna, minimalan iznos prihvatljivih troškova potpore ne može biti manje od 1.000 kuna. Bespovratnim potporama sufinanciraju se prihvatljivi troškovi nastali od 27. travnja 2021. odnosno od dana zatvaranja javnog poziva za prošlu godinu, a potpore moguće ostvariti i temeljem ponuda. Program bespovratnih potpora u poljoprivredi u Vukovaru s godinama je rastao, a provodi se od 2015. godine. Kada je povučeno 48.000 kuna i realizacija predviđenih sredstava bila ispod 10%, moram reći da smo svake godine pomalo u suradnji sa poljoprivrednicima napredovali i došli u konačnici do prošlogodišnjeg rezultata gdje smo 1 milijun kuna uspjeli plasirati u vukovarske poljoprivrednike sa realizacijom od 100% planiranih sredstava. Jednako tako nastavljamo i ove godine. Javni poziv otvoren je do 15. prosinca ili dok se ne potroše predviđena sredstva. Završena je izgradnja poslovne i komunalne infrastrukture u industrijskoj zoni Janjevci u Donjem Miholjcu. Za sve stanare poduzetničke zone izgrađene su i uređene među ostalim ceste, staze i komunalije, a postavljena je i nova javna rasvjeta.
U industrijskoj zoni Janjevci na ulazu u Donji Miholjac dovršeni su radovi na izgradnji i uređenju poslovne i komunalne infrastrukture za poduzetnike iz područja drvoprerađivačke prehrambene industrije te iz područja proizvodnje metalnih proizvoda. Ugovoreno je nešto malo ispod 15 milijuna kuna, težina projekta, veličina, s tim što smo na javnoj nabavi, znači na javnom natječaju koji je bio raspisan, uspjeli ipak postići nešto nižu vrijednost, tako da oni troškovi koji će projekt opteretiti, bit će nešto malo iznad 12 milijuna kuna, s tim što iz europskih fondova mi dobivamo iznos oko 65% projekta, a 35% pada znači na proračun grada Donjeg Miholjca. Cijela je zona koja se prostire na 120 hektara i u kojoj radi oko 700 radnika sada u potpunosti komunalno opremljena. Tu je kanalizacija, tu je odvodnja oborinskih voda, vodovodna mreža, plinska mreža, struja i isto tako ono što je vidljivo, to su ceste, staze i javna rasvjeta. Do sad u zoni nismo uopće imali javnu rasvjetu, tako da smo ovim projektom jedan dio i ranije izgrađene zone pokrili sa ovim projektom. Za nekoliko dana sve će parcele biti spremne i za dolazak novih investitora. Trenutno u zoni imamo 52 firme koje aktivno rade i one zapošljavaju preko 700 djelatnika. S tim što evo ja mogu na neki način slobodno i najaviti što će se događati do kraja godine, mi očekujemo dolazak jedne nove firme koja će u prvom koraku zaposliti nekih 70 djelatnika i jednog velikog trgovačkog lanca koji će zaposliti negdje oko 40 ljudi. U zoni Janjevci, koja spada među 4 najveće industrijske zone u Hrvatskoj, do kraja godine može se očekivati i porast broja zaposlenih. Gradsko vijeće grada Vukovara donijelo je odluku o nastavku sufinanciranja energetske obnove i uređenja omiljenog kupališta Vukovarske Ade, koja bi trebala biti spremna za posjetitelje i građane najkasnije početkom srpnja. Na vijeću se raspravljalo i o povećanju cijene komunalne naknade, a najavljeno je i otvaranje novih radnih mjesta. Nastavak razvoja grada i otvaranje novih radnih mjesta bili su u fokusu 9. sjednice gradskog vijeća. U tom smjeru izglasana je izmjena i dopuna generalnog urbanističkog plana grada. Izmjenom GUP-a, generalnog urbanističkog plana grada Vukovara, omogućena je izgradnja zgrade poslovne namjene trgovačkog centra na Mitnici, što će u stvari omogućiti dodatna zapošljenja od 100 do 150 građana. Što je vijest s kojom će građani zasigurno biti zadovoljni. No iz HDZ-a pak nisu zadovoljni povećanje minimalne komunalne naknade nakon proširenja usluge razvrstavanja otpada. Smatraju to udarom na već olakšane novčanike nakon svih poskupljenja u državi. Vjerujemo da umirovljenici kojima svaka kuna mnogo znači, sigurno će osjetiti ovaj udar na sebi i zato je naš prijedlog Hrvatske demokratske zajednice bio danas da se razmotri to pitanje, da se pronađe način kako bi cijena ostala ista, prvenstveno iz razloga što imamo primjer grada Osijeka koji je u neposrednoj blizini, koji je jedan od najvećih razvrstavača komunalnog otpada u Republici Hrvatskoj, preko 50%, koji je podijelio 31.000 kanti i nije povećao cijenu komunalnog otpada. Moram napomenuti da je još 2018. gradsko vijeće donijelo odluku, evo ispred mene je i cjenik od gradske tvrtke Komunalac, gdje je cijena bila definirana 48 kuna i 58 lipa za cijenu kada se uspostave uvjeti odvajanja i bio otpada. Hvala Bogu, grad Vukovar je krenio u zelenu tranziciju, krenio u recikliranje, krenio je poticati naše građane kako bi što više otpada reciklirali. Kako su uvjeti osigurani, mora se ispoštovati i dogovorena cijena od 48 kuna, zaključio je zamjenik Sušac. Sav recikabilni otpad, znači uključujući i bio otpad, je otpad koji se može iznositi i koji građani naši ne plaćaju naknadu. Ishodno zakonu koji je donio Hrvatski sabor, odnosno Vlada Republike Hrvatske, svi troškovi koji proizlaze
iz toga moraju biti sastavni dio fiksne naknade. Mi znamo da je grad Vukovar površinski veliki, dugačak grad, shodno tome, nakon izračuna mi smo išli sa najnižom mogućom cijenom koja je definirana za grad Vukovar. Zahvaljujući sredstvima iz fondova, sve kante koje su do sada podijeljene Vukovarcima i koje tek slijede besplatne su. Za više stambene objekte u planu su polupodzemni kontejneri. Sjednicu vijeća obilježila je i dobra vijest za građane Vukovara, kada je riječ o energetskoj obnovi. Grad će pomoći onima koji su se na nju odlučili i to u iznosu od 10% od ukupne vrijednosti. No iz grada ističu kako pravo na sufinanciranje imaju samo oni koji su energetsku obnovu prijavili preko Fonda za zaštitu okoliša. Građani koji krenu u privatnu investiciju, apsolutno privatnu, nažalost ne mogu ostvariti ovih 10% sufinanciranja. S obzirom da se vežemo na fond i potičemo naše ljude, upravo mi potičemo naše ljude da se prijavljuju na europska sredstva, da osiguraju ta sredstva i da naši obrtnici i gospodarstvenici u gradu Vukovaru obnavljaju te fasade i da na taj način pokrenemo naše gospodarstvo. Predstavljene su i novosti vezane za Vukovarsku adu. Trenutačno se radi na usvajanju pravilnika o ponašanju i korištenju omiljenog kupališta, a nakon njegovog usvajanja krenut će se s čišćenjem i uklanjanjem stabala koja ugrožavaju boravak građana. Kraj radova očekuje se krajem lipnja ili početkom srpnja. Crveni fićo simbol je obrane grada Osijeka u Domovinskom ratu. Unatrag 11 godina postoji i kao spomen obilježje na križanju Vukovarske i Trpimirove ulice, koje je danas uređeno zahvaljujući vrijednim volonterima iz Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Sveti Rok iz Osijeka. Nekada s puškom, a danas s kistom u ruci, vrijedni branitelji iz osječkog UHDDR-a Sveti Rok staroj su ogradi oko crvenog fiće dali novi sjaj obojavši je u osječku plavo-bijelu boju. A i ova, znate kako je ova bila prljava u davnje? Uglancane su i natpisne ploče i očišćeno okolno zelenilo kako bi spomenik u što ljepšem izdanju dočekao dan osječkih branitelja iz 106. brigade 28. ovoga mjeseca. Kao što imamo simbol Vukovara vodotoranj, tako imamo naš simbol obrane grada Osijeka, fićo i tenka. To se desilo 21. vidjeli ste tablu kojeg datuma. Za buduće se planira jedan veliki kružni tok gdje će biti taj simbol na sred ovog velikog raskrša. To će biti stvarno jedan veliki obol grada Osijeka. Par puta sad dok smo radili dva dana došli su ljudi iz Brazila, njih 6-7 članova gdje smo ih slikali i prošli su neki dečki sa familijom iz Splita pa smo ih slikali, fotografirali. Ovo je još jedna u nizu humanitarnih akcija u koju se uključio osječki UHDDR Sveti Roka, organizirana je u suradnji s gradom Osijekom. Tu smo si dali malo truda, malo smo prešmirglali, temeljno prešli, obojali smo ogradu u boje grada Osijeka, tako da se to osviži, da to izgleda hvale vrijedno, onako i pristojno, kulturno, jer vrlo brzo će doći 28.6. dan osječkih branitelja, tako da taj spomenik svim hrvatskim osječkim braniteljima bude na nebu. Izlazak JNA tenkovima na osječke ulice označio je pravi početak rata i agresije na Osijek i Hrvatsko, a crveni fićo, koji je tada pregažen, postao je simbolom otpora i pobjede koja je izvojevana srcem i hrabrošću osječkih branitelja. Prizori razornih potresa u Zagrebu i Petrinji 2020. godine dočekali su pripadnike javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka. Nekolicina hrabrih vatrogasaca u tom periodu dala je sve od sebe kako bi pomogla drugima, a za njihove zasluge svečano su im uručene zahvalnice i pripadajuće medalje. Zahvalnice i medalje dodijeljene su 25-orici pripadnika javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka za njihovu pomoć potresom pogođenoj Petrinji i Zagrebu. Za mnoge od njih bila je to jedna od najtežih akcija s kojom su se do tada susreli, a u razrušenim područjima dočekali su ih neviđeni prizori. Krovovi razrušeni, sve u mraku, znači bez struje, ljudi na ulicama, lutaju, ne znaju ni sami gdje će, tlo vam podrhtava u svakom trenutku, jednostavno taj osjećaj čak mislim da možemo usporediti sa onim ratnim i mislim da je čak i gori nego što je bilo za vrijeme rata. Iz postrojbe napominju kako su njihovi članovi za situacije tih razmjera obučeni po europskim standardima, te su spremno čekali zapovjed glavnog vatrogasnog zapovjednika. 9000 sati provedeno je u akciji spašavanja. Moram istaknuti da su toga 29.12. da su, kada se potres dogodio,
Već u 17 sati naši djelatnici su bili upućeni na samo mjesto događaja. Cijelu noć, dakle poslije putovanja, oni su odmah bili na terenu i prihvatili su takvu vrstu intervencije. I moram naglasiti da slijedom svih ovih proteklih godina, dakle govorimo o desecima godina, vježbali smo takve stvari i u tom trenutku se dogodilo zapravo pravi potres gdje smo morali angažirati to naše znanje koje smo na svim tim vježbama i edukacijama upravo i prihvatili. Grad Osijek za vatrogastvo izdvaja oko 2 milijuna kuna, a istaknuto je kako se planiraju i reforme koje bi trebale dovesti do učinkovitijeg iskorištavanja sredstava i poboljšanja stanja javne vatrogasne postrojbe. Prvenstveno mislim tu na vozila i opremu, dakle ono što je nekako primarni alat da bi mogli što kvalitetnije djelovati, a vidjeli smo nažalost, ali u situacijama nedavnim i nekoliko požara na području grada Osijeka, da su izuzetno spremni, da su reagirali u najkraćem mogućem roku i zapravo spriječili i ljudske žrtve, ali i veću materijalnu štetu. Uz intervencije na lokalnoj razini, postrojba je spremna i za protupožarnu sezonu. 7 grupa po 6 djelatnika za nekoliko dana zaputit će se u jadranska područja koja su u najvećem riziku od požara. Rukometašice Osijeka sezonu prve lige završile su na 11. poziciji na tablici. Rezultat je to s kojim je ostvaren cilj, ostanak u ligi, ali klub svakako treba i može puno više, pa i igrati u gornjem domu ljestvice. Zato ipak treba reorganizacija nekih stvari u klubu, a bit će svakako problem i zadržati igrački kadar za sljedeću sezonu. 11. mjesto na ljestvici prvo ispod opasne zone nije zadovoljilo ambicije osječkih rukometašica, ali ipak glavni cilj je ostvaren, ostanak u društvu najboljih, te je izbjegnuta grčevita borba za ostanak. Mogle su djevojke puno više, a samo su im 2 boda nedostajala za plasma na 9. mjesto ili sredinu ljestvice. Mogli smo završiti 9. to jesmo mi svakako priželjkivali, ali eto, ne, zbog određenih situacija koje su se nažalost izdogađale na taj dan, dosta stvari utjecalo taj dan na utakmicu i na same nas. Jednostavno dozvolili smo si da to odigra svoju ulogu i da se ne oprostimo od sezone na adekvatan način, odnosno sa pobjedom, i da eto podignemo se za ta 2 mjesta, nego je to nažalost izgubljena utakmica i 11. mjesto. Dora nije išla u detalje što se događalo na dan posljednje utakmice, ali svakako suradnja s upravom i igračicama treba i mora biti na boljoj razini. Isto tako ne smiju se više ponoviti situacije kao u ovoj sezoni, velike turbulencije, najviše s promjenama trenera. Ajmo reći da je sezona bila dosta turbulentna i što se tiče promjene uprave, pogotovo promjena trenera. Počeo je trener Čurak, pa nastavio Jasmin Mrkonja, pa nakon toga je došao trener Tomislav Rešitski, koji je, eto, mislim, došao je u tamanu situaciju gdje smo svi bili, ajmo reći, na sve strane. Trebala se posložiti ekipa, trebala se vratiti kondicija, trebala se napraviti bolja uigranost. Mislim, trener je to stvarno, ja ne mogu reći, čak je 90% toga i uspio što je namjeravao. Djevojke na terenu samo nisu do kraja uspjele sprovesti cilj i plan mladog trenera, ali sada je pred njim i naravno ekipi tek veliki posao. No prije svega i na upravi kluba, jer teško će biti zadržati postojeći kadar, a kamoli se pojačati. Naime, poznato je već kako ponajbolja igračica napušta klub, Lucija Humel, i odlazi u Slovačku, a mogući je odlazak i još nekih standardnih prvotimki. Stoga ljeto će biti neizvjesno, a svi ljubitelji rukometa nadaju se kako će klub naći rješenja, pa možda i u zajedničkoj suradnji s muškim klubom koji je ponovno u Premier ligi. Svakako nas od jeseni čekaju prave rukometne poslastice u dvorani Zrinjevac, u utakmicama s najboljim klubovima i u muškoj i ženskoj konkurenciji. A kakvo nas vrijeme čeka idućih dana, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Već u nadolazećoj noći mjestimica će biti kiše ili grmljavinskih pljuskova koji ponegdje mogu biti intenzivniji i obilniji, nadajmo se bez nevremena. I sutra se nastavlja promjenjivo vrijeme, bit će dosta oblaka i svježije,
a povremeno se može očekivati kiša ili još uvijek i lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Zapuhat će slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova. Temperatura zraka tijekom noći i jutra uglavnom između 15 i 18, a najviša dnevna sutra od 21 do 24 Celzijeva stupnja, dakle bit će nekoliko stupnjeva svježije. Slična je prognoza i za Osijek i okolicu, već ove noći može biti kiša i pljuskova s grmljavinom na širem gradskom području, a i sutra se nastavlja promjenjivo vrijeme, uz više oblaka, povremeno još može biti kiša i pljuskova. Jutarnja temperatura oko 18, a najviša dnevna do 24 Celzijeva stupnja. I četvrtak nam donosi promjenjivo vrijeme, izmjenjivat će se oblaci i kraća sunčana razdoblja, a povremeno može biti kiše ili grmljavinskih pljuskova, osobito sredinom dana i poslije podne. Temperatura zraka neće se bitnije mijenjati u odnosu na srijedu, jutarnja od 15 do 19, a najviša dnevna između 20 i 24 Celzijeva stupnja s pljuskovima prolazno i svježije. I u petak ostaje promjenjivo, uz puno oblaka, povremeno može biti kiše i pljuskova s grmljavinom, tako da u ova tri dana će u većem dijelu Slavonije pasti konkretnija kiša, mjestimice i obilna. I u petak ostaje svježe s temperaturama uglavnom između 16 i 21 Celzijev stupanj. Za kraj samo informacija da bi se tijekom vikenda vrijeme trebalo polako popraviti, pljuskova će biti manje, a sunca nešto više. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. U nastavku možete pogledati više o današnjoj akciji Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Sveti Rok, u kojoj je uređeno spomen obilježje Crveni Fićo. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.